Prva međunarodna izložba gluhih umjetnika održana je od 1. do 6. prosinca 2009. godine u Zagrebu u galeriji Kristofor Stanković u Starogradskoj vijećnici. Svoja djela izlagalo je 29 gluhih umjetnika iz Italije, Rumunjske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Rusije i Hrvatske. Svečanoj dodjeli nagrada uz brojne posjetitelje prisustvovali su i sami umjetnici. Zbog iznimno visoke kvalitete pristiglih radova dodijeljene su dvije prve nagrade, gluhom umjetniku Igoru Soldatenkovu iz Rusije i gluhom umjetniku Josipu Vukojeviću iz Hrvatske. Izložbu su izvrsno organizirale Sunčana Matić iz Lux promocije i Vanda Šagovac iz Udruge za kulturu gluhih Svijet tišine. Vanja Jović, gluha akademska slikarica i grafičar, izlagala je svoje ilustracije i promovirala 3 slikovnice u galeriji Studentskog centra u Zagrebu u razdoblju od 9. do 20. ožujka 2010. godine. Slikovnice su prvenstveno namijenjene djeci oštećena sluha i tematski su podijeljene Adam i Eva u obitelji, Adam i Eva u školi i Adam i Eva u gradu. Autorica kroz 2 zamišljena lika, Adama i Evu, ispričala nam je priču koja je tek mali dijelić njezine osobnosti, kao čovjeka i umjetnika. Glavni grad Tajvana, Tajpej, bio je odličan domaćin 21. ljetnih olimpijskih igara gluhih, održanih od 5. do 15. rujna 2009. Za turiste u Tajpeju je najveća zanimljivost čudesni neboder Tajpej 101, 101 kat visoki neboder. 2004. godine proglašen je jednim od 7 novih svjetskih čuda. Inače, u sportskim natjecanjima nastupilo je više od 4000 gluhih sportašica i sportaša iz 77 zemalja svijeta. Hrvatska je na ovom najvećem svjetskom sportskom natjecanju gluhih nastupila u 4 sporta: rukometu, stolnom tenisu, streljaštvu i hrvanju. Najbolji rezultat postigli su gluhi rukometaši, koji su 3. put zaredom osvojili zlatno olimpijsko odličje. U finalu su uvjerljivo pobijedili Srbiju rezultatom 29-19. Čestitamo zlatnim rukometašima. Treći međunarodni košarkaški klupski turnir gluhih održat će se u Zagrebu 14. i 15. svibnja 2010. godine u maloj dvorani Arene Zagreb. Organizator turnira je košarkaški klub Silent Warriors iz Zagreba. Uz domaćine, gluhe košarkaše Silent Warriorsa, na turniru će sudjelovati Ljubljana iz Slovenije, Pesaro iz Italije i Nürnberg iz Njemačke. Prvog dana u petak turnir počinje u 16 sati i 30 minuta. U subotu početak je prije podne u 9:30, a poslije podne u 15 sati. U 18 sati i 15 minuta je svečano proglašenje pobjednika. Gluhi košarkaši Silent Warriorsa zahvaljuju svima koji su pomogli u organizaciji 3. međunarodnog košarkaškog turnira i pozivaju navijače da dođu i navijaju za njih. Ulaz na utakmice je besplatan.